Najmlađi pacijent, 23-godišnji Marin Turudić iz Čitluka, već 6 godina putuje u Mostar na hemodijalizu. Na dijalizu dolazi 3 puta tjedno po 4 sata. Da bi normalno živio, potrebna mu je transplantacija. Ovakvo životarenje nema smisla, poručuje Marin. Meni niko nema obitelj dat bubrek, to znači otac mi umro, majka ne može. Jedini način da se transplantiramo je ulazak u eurotransplant. Mislim, jedino možemo nadati transplantacijom, jer ovaj život, nema života ovdje. Da bi pacijenti prekinuli svoje muke i pristupili Europskoj mreži za transplantaciju, uvjet je zakonsko reguliranje transplantacija u Bosni i Hercegovini. Na izmjene zakona o transplantaciji pacijenti u federaciji čekaju još od 2013. godine. Blago Vidačković je 27 godina na dijalizi. Poručuje kako su svake godine ista obećanja, a promjena nema. Upozorava kako će uraditi drastične mjere ukoliko se njihovi zahtjevi ne ispune. Tražimo ulazak u eurotransplantaciju. Nama jedini taj spas, drugoga nema. Ako slučajno neko nam ne bi odobrili to što tražimo, ima svi načina. Ima zatvor dijalizu, ne uključivati se nikako, sami sebi pobijati. Sve žive, mora neko odgovarati za to. Dijalizni pacijenti su zadovoljni medicinskim osobljem u Centru za hemodijalizu u Mostaru, ali nisu zadovoljni uvjetima u kojima se liječe. A uvjeti su nikakve, možete ući pa snimiti da vidite, još koliko toliko ne znamo, no mi to nekako održavamo, ali desi se znači da nema ljepila za, da nema alkohola, da nema, znači uvjeti su, ne znam, ja kažem, svaki dan sve gore i gore, znači došli smo u neku bezazlaznu situaciju, više da moramo svoje zdravlje, znači ugrožavati ovdje, meni je dijaliza potrebna sada. Ja ovdje stojim, ne znam, mjesto da sam na aparatu, da se dijaliziram, ja ovdje stojim i zašto, evo, samo je pitanje, zašto i dokle ovako? Idem 14. godina dijalizu iz Posića. Svaki dan pravim 50 do 100 km. U jednom pravcu 50, u drugom 50, 100 km pravim. Oprema stara, isto imi tu stari aparat, stara zgrada, pokrišnjava, kad dođe kiša, dođite u zgradu pa ćete vidjeti. Oko aparata sve kisne. Dobro bi bilo da smo u novom objektu, doista se do sada više puta dešavale razne inovacije i nekakve prepravke, međutim sve to kratkog daha. Popravite jedno, pokvari se drugo. Ovo je zgrada koja je davno prevazišla svoj očekivani vijek trajanja. Ona je predviđena, dakle ovo je montažni objekat sa vijekom trajanja 25 godina. Mi smo prošle godine obilježili 40 godina rada hemodijalize, da ne računamo i rat i granatiranje i oštećenje objekta ovako kakvog jeste. Mostarska bolnica ima 90 dijaliznih pacijenata, dok ih u BiH ima oko 3000. Dijalizni pacijenti ovih dana prosvjeduju diljem BiH. Iz Mostarske bolnice poručili su kako podržaju pacijente u njihovim zahtjevima. Nakon prosvjeda svi pacijenti su dobili hemodijalizu, te njihovo zdravstveno stanje nije dodatno narušeno, poručili su iz Mostarske bolnice.